Ja se sjećam Osijeka koji je, ne znam, 80-ih godina dobio ove zelene vrpce, nagrade, priznanja kao grad još u onoj Jugoslaviji koji je brinio o svom izgledu i čistoći. Danas smo sretni ako je trava pokošena. Danas smo sretni ako nam neko 4 reda cvijeća zasadi, kriteriji su nam potpuno pali. Meni je želja da Osijeku to nije slučajnost ako je trava pokošena ili ako se, ne znam, na Trpimirovoj posadi cvijeće, nego da je to jedan način života kakav se živi u ovom gradu, ako ljudi ne bacaju smeće po ulicama, ako su nam parkovi održavani i čisti. Razmišljam o Osijeku kao gradu koji treba brinuti šta radi sa svojim smećem. Mi imamo jedan idiotski ugovor danas sa Strabagom iz Aubermacherom koji je gradonačelnik Đapić potpisao, u stvari potvrdio, a potpisao je gradonačelnik Kramarić, koji kaže da ćemo mi plaćati 2 miliona eura godišnje ljudima koji će uzimati naše smeće i stavljati ga u naše dvorište u Antunovac. Nitko ovdje ne razmišlja o tome da bi trebali to smeće spaliti, da bi ga trebali selektirati, da bi trebali brinuti o onome što cijela Europa razmišlja. Mi ćemo naravno stajati zadnji u tom redu. Razmišljao sam da pod hitro trebamo raskinuti taj ugovor i razmišljati što ćemo sa svojim smećem raditi na način kakav europski gradovi, čak i neki sad susjedni kao Celje i kao Slovenci što rješavaju, riješimo gdje znam onda otpad bude na nekih 20-30% onog stvarnog koji se pojavi. Ako ne budemo danas razmišljali o tome, onda će nam ovaj mrak koji nam se pojavljuje ne samo u smeću ili u odnosu prema našem gradu, u našim cestama, u našim parkovima, će biti sve veći i veći problem i sve će ga teže i teže biti riješiti. Sve što treba napraviti je u stvari biti odlučan i normalan. Znati kako funkcioniraju takvi problemi u Europi, kako se rješavaju i to primijeniti tu, a ne od toga praviti politički cirkus niti pozornicu. Da imam puno prijatelja koji nažalost nemaju vikendice i koji nemaju gdje roštiljati, nego to rade na svojim balkonima ili nigdje. Ili jedva čekaju da ih neko pozove na neki rođendan da malo izađu na zrak. A grad Osijek ima lijevu obalu Drave koja je bogom dana za izletište Osječana. To nisu Aljmaši niti Karašice gdje neki uspiju kupiti vikendice, neki ne, nego urediti i napraviti područje gdje će se smiti dovesti sa svojom obitelji, kolima, raširiti dekicu kako smo nekada radili, zabaviti se cijeli dan na lijepom vremenu i onda popodne otići na Sjenjak, Vijenac ili bilo koji urbani dio grada kao da smo bili desecima kilometrima daleko od nekog velikog grada. Eto, Osijek ima nepunih kilometar dva od svog središta i niko to ne koristi. Žalosno je to, ja stvarno mislim da bi trebali šta napraviti sa tom lijevom obalom. Ne treba je previše urbanizirati, trebamo je ovakve zadržati, samo je urediti da je ljudi mogu koristiti za svoje izlete, za svoje slobodno vrijeme, za svoje uživanje.